Dnevna nebeska mana, 26. rujna. A ugaoni je kamen temeljac sam Krist Isus. U zajedništu s njim, cijela je građevina skladno povezana i izrasta u sveti hram gospodinov. U zajedništu s Kristom, i vi se ugrađujete u građevinu u kojoj Bog prebiva duhom. Efežanima 2, reci 20-22. Komentar. Neka bismo se, kako dani prolaze, uvijek sjećali našeg trostrukog odnosa prema tom hramu. Prvo, mi smo kao živo kamenje još uvijek u procesu pripremanja. Broj 2. Kao pripadnici kraljevskog svećenstva, mi, noseći kovčeg svjedočanstva, marširamo iz tabernakula u hramsko stanje. Neki su već ušli, dok su drugi još uvijek na putu. I broj 3. Došlo je vrijeme da mi kao pripadnici gospodinovog naroda znamo pjevati s duhom i razumijevanjem novu pjesmu božanskog milosrđa, pravde, ljubavi i istine. Neka bismo bili vjerni na svim ovim područjima ispunjavajući svoj dio i uskoro će naš zemaljski put završiti i slava će gospodinova ispuniti hram. Ponovno čitamo tekst. A ugaoni je kamen temeljac sam Krist Isus. U zajedništvu s njim cijela je građevina skladno povezana i izrasta u sveti hram gospodinov. U zajedništvu s Kristom i vi se ugrađujete u građevinu u kojoj Bog prebiva duhom. Efežanima 2, reci 20-22.